Matko Pejić rođen je u Požegi 10. veljače 1923. godine. Majka Eva, rođena Jogun, i otac Matija ostavili su duboki trag na svog sina, kojih je cijeli svoj život s puno topline i ljubavi spominjao. Kao dječak uči francuski jezik kod požeške učiteljice Marice Metzger, čiju zahvalnost nikada nije zaboravio. Za života je bio zahvalan i na radnim navikama koje stekao u dječjem vrtiću kod časnih sestara Milosrdnica u Požegi. Nakon smrti oca, briga za matka preuzela je majka koja mu omogućila daljnje školovanje. Slikarstvo i umjetnost mu je približio u realnoj gimnaziji u njegovom gradu Požegi profesor i akademski slikar Zvonimir Virbal, tako da je već kao maturant, zajedno sa školskim kolegom Brankom Petrovićem, imao zapaženu slikarsku izložbu u Požeškoj gradskoj vijećnici. Matko Pejić studirao je, a zatim je diplomirao slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, u klasi Vladimira Becića, a zatim i Ljube Babića, da bi nakon toga na Filozofskom fakultetu diplomirao povijest umjetnosti. Radio kao bibliotekar u Galeriji starih majstora, radio pri Akademiji znanosti i umjetnosti u Zagrebu, bio nastavnikom na Akademiji za primijenjenu umjetnost, a usput je izlagao svoja djela na izložbama. Od 1956. do 1996. godine Matko Pejić redovni je sveučilišni profesor povijesti umjetnosti. Budući da mu je interes prelazio granice likovnih umjetnosti, doktorirao je na Filozofskom fakultetu u Zagrebu 1971. godine tezom iz povijesti književnosti, barok i rokoko u dijelu Antuna Kanežića posvećenom ocu i majci. Matko Pejić studirao je u Parizu, specijalizirao se u British Museum u Londonu, putovao Europom, Azijom i Afrikom. Slijedilo je imenovanje matka za člana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Za života je objavljivao studije i monografije iz likovnih umjetnosti i književnosti, putopise, likovne kritike i eseje. Kao autor mnogih kataloga, izložbi te emisija na HRT-u dao je značajno mjesto slavonskim umjetnicima, ističući posebno slikara Miroslava Kraljevića, kojemu je posvećen i tekst koji je podloga za ovu prezentaciju. Hrvatsko slikarstvo 19. i početka 20. stoljeća karakteriziraju 4 velika stilska razdoblja. Prvo razdoblje ilirskog preporoda čine slikari koji su u osnovi crtači, pa crtu, glavnu snagu svog izraza, obogaćuju dopunjavanjem uljene ili akvarelne boje. Drugo razdoblje, oko polovice stoljeća, jedno je najsnažnijih. U njemu djeluju, pored drugih vrijednih slikara, i dvije velike umjetničke ličnosti, Kikerec i Mašić. Oni donose tonski način slikanja. Tu njihovu osobitu vrijednost, govor bojama na lapidaran način, nažalost nije mogla zadržati treća generacija koja se javila na svršetku prošlog stoljeća, okupljena oko Vlahe Bukovca. Umjesto konciznog tona koji je bio u neku ruku pandan konciznoj poetskoj frazi Ivana Mažuranića, javilo se olako šarenilo ili polikromija. Miroslav Kraljević s Josipom Račićem i Vladimirom Becićem osnivač je onog dijela hrvatskog modernog slikarstva koji se može smatrati najboljim. To razdoblje stoji na samom početku našeg stoljeća. Zahvaljujući upravo ovoj trojici mladih umjetnika, hrvatsko se slikarstvo vratilo na tonsku poziciju, na svoj najsretniji izraz. Sva trojica školovala su se najprije u Minhenu, a kasnije u Parizu, gdje su se mnogo više koristili iskustvima velikih majstora Velasqueza, Goya i Manea, nego svojih profesora na akademiji. Talentom i radom bili su toliko originalni i vrijedni da su ih njihovi profesori nazivali Hrvatska škola. Račić je po prirodi bio melankolik, a Becić optimist. Kraljevićem je vladalo jedno i drugo osjećanje. Zašto je to bilo tako, o tome govore dokumenti iz njegova života. Za Račića i Becića, s kojima je radio kad Habermena, danas, nakon pola stoljeća, možemo lako utvrditi kako su se u Minhenu razvijali, jer su nam ostali sačuvani mnogi njihovi školski radovi. A Kraljevićevih radova, koje je slika upravo u Minhenu, ima vrlo malo. Čini se da karakter njegova stvaranja zahtijevao da se udalji od akademije i da slika u samom životu. Zato, ako želimo potražiti Kraljevića, pravi njegov atelje, njegove stvaralačke intimitete, treba da se zaputimo u Požegu, u grad njegovih djedova. Tu je za boravka na akademiji provodio školske praznike, zatim cijelu 1910. i veliki dio 1911. godine, prije nego što je otputovao u Pariz. Poznati Kraljevićev autoportret sa psom ne pokazuje samo fizički lik slikara, nego otkriva i svu profiljenost njegove psihe, o kojoj je Matoš pisao s takvim oduševljenjem. Nadalje, ta slika odaje unutrašnjost Kraljevićeva požeškog ateljeja, prostora u kojem je, vrativši se iz Minhena, naslikao svoje najbolje slike.
Na Amosu autoportretu dva karakteristična detalja. Gore reprodukcija Velasqueza, a dole malen zemljani Slavonski vrč. Ta dva detalja simboliziraju Kraljevićevu metodu slikanja. Školovan zemljanin tonovima, on te tonove prinosi zemlji u kojoj je rođen. U čemu je slikarski smisao palete na kojoj su glavne boje zemljane i kakav je bio likovni karakter Kraljevićeva školovanja na Minhenskoj akademiji, pokazuje uljena slika Portret velikog župana Junkovića. U Minhenu je Habermann preporučivao studentima da uzimaju crnu i bijelu boju kao dominantne, a da im još dodaju crvenu i zelenu zemlju i koji oker. To će ih na najjednostavniji način voditi u najsažetije izražavanje. Ali pod kistovima ne samo slabijih učenika, nego i pod kistovima temperamentom slabijih profesora akademije, crna i bijela boja bile su mrtve. Kod Kraljevića, slikara punog temperamenta, ta je crna boja sinula u tamni dragulj, a sivo-bijela u srebro, te se činilo da se, kako pokazuje ovaj portret, Kraljevićev učitelj ne zove Habermann, nego veliki slikar španjolskog baroka Velasquez, majstor srebrnog tona. Da je Kraljević već na početku svoga razvitka dobro uočavao razliku između mrtve akademske crnine i beživotnog sivila u kojima ga je školovao Habermann i žive crnine i sjajnog sivila koje mu je kao uzor pružao Velasquez, to se, jednako kao na upravo spomenutom portretu, dobro može primijetiti na uljenoj slici zvanoj Ivo. Dječji lik djeluje ne samo dekorom dugih uvojaka kose i čipkastog okovratnika, nego i samim slikarskim postupkom, tonskom sintezom, kao da je nastao u Kraljevićevu oduševljenju za Velasqueza, koji je naročito slikao dječje portrete infantica na španjolskom dvoru, a koje je Kraljević vidio u Bečkom muzeju. Prije nego počnemo govoriti o Kraljevićevoj slici Djevojčica s lutkom, potrebno je spomenuti da je model za nju bio isti kao i za sliku Ivo. Ivo je naime bila mala Ivana, Kraljevićeva nećakinja. Po slici Djevojčica s lutkom može se razabrati koliko je Kraljević u svom razvitku napredovao. Potpomognut srebrnim tonovima Velasqueza, on je uspio ne samo da se udalji od pogubnog minhenskog akademizma u kojem se školovao, nego da u nevjerojatno kratkom roku stvori temelj svoga slikarskog stila. Taj slika je jedna od najljepših dječjih portreta modernog hrvatskog slikarstva, a ujedno jedna od 4-5 Kraljevićevih slika koje stoje na vrhu njegova cjelokupnog dijela. Bijela haljina djevojčice pružila je slikaru priliku da na njoj pokaže svu majstoriju svojih rafiniranih nijansa koje je uspio ostvariti pretvarajući sivilo u najsvježije tonove. Rijetko je koji naš slikar bio toliko sažaljen sa svojom obitelji, sa svojom zemljom, kao što je to bio Kraljević. Njegov portret majke objašnjava da je ona osjećaj melankolije u jednom dijelu Kraljevićeve ličnosti, o kojem smo govorili u početku, zaista umjetniku omogućio da instinktivno kistom dirne u slične probleme kao Proust perom. U svojoj maloj Požegi on je, naime, jednako kao ovaj veliki psihoanalitičar modernog romana u Kombreju, ušao u svijet izumiranja stare slavonske loze Kraljevića, prikazujući čudnom melankolijom obasjane njihove umorne, plemenite oči, dotrajale ruke, zlatninu, srebrninu, crninu. Slikajući svoju majku, kojoj crne oči od bolesti sjaju, a ruke se blago gase u pepeljastom tonu haljine, Kraljević je pokazao da on problem crne i sive boje ne shvaća samo kao običnu majstoriju tehničkog postupka, nego da se za njih borio zato da tako izrazi svoju originalnu melankoliju. Malo prije smo spomenuli da je Kraljević bio jedan od rijetkih slikara koji se u tako velikoj mjeri saživio sa svojom obitelji i sa svojom zemljom. U portretu majke tu saživjelost on interpretira melankolijom, a saživjelo sa svojom zemljom, Slavonijom, interpretira drugom vrstom osjećaja. Osjećajem zdravlja, veselja pa i ekscesa. Ne, nije on uvijek melankolizirao tamnom bojom. To se naročito očituje u uljenoj slici Bik. Uzeo je kao model jednu od najživljih životinja svoje djedovine, kao da je svima koji su ga umrtljavali akademizmom prkosno htio pokazati kakvu snagu može imati tamna boja i sivilo, ako se njima posluži mlad,
blistav slikarski temperament. Akvarel Pastuh svojim će nas jakim crvenilima na toj lijepoj slavonskoj životinji još intenzivnije uvesti u taj drugi svijet slikarova temperamenta. Pored Velasqueza u Beču, u Minhenu je proučio još jednog slikara koji mu je pomogao više nego gotovo svi njegovi profesori na akademiji. Stari flandrijski slikar Jakob Jordaens, uz Rubensa umjetnik s najsnažnijim likovnim bilom, koje tuče iz najnagonskijeg shvaćanja životne radosti. On je u Kraljeviću razvio već ranije opaženu ljepotu slavonskog optimizma u ljudima, životinjama, voću, pticama i pejzažima. Čini se po potezu kista, po temperamentnom toku rumene akvarelne boje, da je Kraljević bio tip slikara koji punom snagom progovara kad se suočava sa životom, pa makar i u staji, a nekad mu pozira mrtvilo u minhenskom ateljeu. Crni bik i crveni pastuh najljepša su svjedočanstva da je slikar instinkta mogao razvijati svoju paletu tek u susretu sa životinjama svoga djetinjstva. Te dvije požeške životinje, to je temelj Kraljevića, crveno i crno. Temperament nije Kraljevića zaustavio pri slikanju bika i pastuha, kao dviju tipičnih životinja njegove strastvene djedovine, nego ga je naveo da slika mrtve prirode koje će biti, da tako kažemo, portret Slavonije. Prva prikazuje divlje patke. Slikarski gledano, to djelo prikazuje do koje je snage Kraljević dopro da je iz mutnog sivila mogao izvući otvoreni sjaj tona. Onaj sluh kojim je uvijek uspijevao na licu svojih modela kod portretiranja, iz psihološkog ovdje taj sluh prelazi u tehnološko. Kraljević se ukazuje kao majstor nijanse. Uljena slika oružje. U slavnu Becićevu mrtvu prirodu, jedna od najljepših mrtvih priroda u hrvatskom slikarstvu 19. i početka 20. stoljeća. Njezin je motiv neznatan. Na smeđem stolu sivi hanđari, žuta tikvica za vodu i crvene graničarske marame. No, kako je velik slikarski izraz postignut. U njoj se ponajbolje može vidjeti do koje se širine razvila Kraljevićeva metoda. Tako vladati masom, svjetlom i akcentima, u isti čas strastveno i promišljeno, Kraljević je mogao tek u najboljim trenucima svoga stvaranja. Ta mrtva priroda zapravo je plod njegove duboke saživjelosti sa Slavonijom, s njezinim glavnim elementima, s veličanstvenim mirom i sa strastvenom širinom. Kraljevićevi prikazi Slavonije nisu se ograničili samo na slikanje slavonskih životinja, ptica i karakterističnih folklornih predmeta, nego se oni proširuju i na slikanje slavonskog pejzaža. Svojim motivom, Požeška dolina, pokazuje kako izgleda taj kraj u koji je Kraljević došao poslije studija u Minhenu da bi tu našao najplodnije trenutke svoga rada. A svojim izrazom, kako je upravo ta Kraljevićeva djedovina, taj pejzaž u okolici Požege, u mjestima Velika i Draga, ima sretnu, kao za Kraljevića stvorenu, atmosferu srebrno-plavkastih sivila i snažnih okera, koji su se idealno spajali s onim njegovim sjajnim sivilima što ih je već prije postigao u portretu. Gledajući gotovo sve ono što je Kraljević naslikao u Požegi, naročito 1910. i 1911. godine, gledalac ima dojam da su svi ti radovi plod velikog mira i sređenosti koji su u to doba vladali njegovim duhom. Mala uljena slika Hodnik dokument je o atmosferi tišine u kojoj je Kraljević, posvećujući se sav svom radu. Tamo je tišina omogućila da na predmetima mogao primjećivati najtanje nijanse i bilježiti ih bojom kojoj je glavna oznaka tonska sređenost. Uvjete za mirno, tonsko slikanje, kako pokazuje slika Hodnik, Kraljević nije nalazio samo u interijerima raznih požeških zgrada, nego i u požeškim vrtovima, kako se to vidi na uljenoj slici Teta Lujka. Veći dio portreta Kraljević je slikao u svom ateljeu koji se nalazio u jednokatnici na glavnom Požeškom trgu. Ali, u ljetu 1911. godine, pred odlazak u Pariz, promijenio je to uobičajeno mjesto portretiranja i počeo raditi u vrtu. Zelenilo, osvjetljeno suncem, počelo je postajati pozadina njegovih slika. Inkarnat lica preobrazio se, pokrenuo se od tamnih tonova prema svjetlim nijansama. Bio je to Kraljevićev instinktom naslučeni put prema slikarstvu Manea. To slikanje portreta u prirodi umjesto u interijeru ponukalo je Kraljevića ne samo da promijeni paletu, nego da promijeni način slikanja.
Ponajprije, njegov je odnos prema objektu neposredniji. Opažanje mu je svježnje. Ono što je opazio, nastoji, kao na slici seljak, zabilježiti potezom koji svojom živošću toka i naglošću postavljenosti na platno izaziva u gledaocu ljepotu uhvaćenog trenutka. No, to hvatanje ljepote trenutka bliže je Maneovoj majstoriji nego Monetovoj impresionističkoj metodi. Kraljević je naime više u vibraciji materije, same boje, nego u sistemskom formiranju vizije po principima autora impresije. U jesen 1911. godine Kraljević se rastaje i sa svojom Požegom i sa svojim požeškim načinom slikanja. Odlazi u Pariz. Jednoga jutra prije odlaska vidio je svoju tetu Lujku kako sjedi u ležaljci. Naslikao je sliku teta u vrtu. Kraj figure, osvjetljene suncem, leži otvoren suncobran. Slikar je privukao stalak i u nekoliko trenutaka nastali su potezi izravno istrgnuti iz prirode. Ljepota koja se može smatrati ponajbližom onim sretnim događajima u našem slikarstvu koje se donekle klasificira kao impresionizam. Iste jeseni 1911. godine krenuo je Kraljević iz Požege u Pariz. Njegov mali autoportret s paletom iz godine 1912. odaje da mu je paleta sastavljena od boja Baudelaireova sklada, crveno i crno. Iz svog ateljeja na Montparnasse upisao je svojima u Požegu. Od cijele zime imada smo samo dva dana smrzavice. Inače je kao kod nas u jesen. Danas je, na primjer, lijepi, vedri proljetni dan koji miriše na mladu travu i pupove na drveću. Još koja nedjelja i Parižanke, ta zlatna stvorenja, uzet će slamnate šešire i onda ljeto pred vratima. Vive la joie, ili živjelo veselje, slika je koju je Kraljević među prvima naslikao u Parizu. Ona odaje duševno raspoloženje u kojem je ovdje počeo živjeti i slikati. Još prije odlaska iz Požege u Pariz, on je, osjetivši prvi napadaj tuberkuloze, neko vrijeme proboravio na liječenju u Kraljevici. Trebao se čuvati, ali pariški ga život zgrabio, pružajući mu sva moguća veselja koja je on personificirao u likovima bohemskog društva, što se uz pjesmu i vino sastalo pod svjetiljkom da nazdravi radosti. Radije je Kraljević naslikao sličnu sliku. Kopirao je poznatoga Jordansova Satira u posjeti seljaku. Usporedili se veselje na ovoj Jordansovoj, opaža se da je to druga vrsta veselja. Ono flamansko više elementarno, a ovo pariško rafinirano pa i morbidno. U Kraljeviću kao čovjeku osjećao se prijelaz iz Požege u Pariz. Umjesto mira njime je ovladao nemir. Na njemu kao umjetniku taj se prijelaz očitovao time što je promijenio način portretiranja. Požešku, polaganu studiju, punu duha, zamijenila je pariška laka bilješka, puna duhovitosti kao na portretu Monsieur Michel. Gledajući pažljivije strukturu poteza na toj slici, vidi se da Kraljevićeva nemirna ruka kis ne drži kao slikarski instrument, nego nekako kao crtački instrument, kao pastel, ugljen ili čak pero. Ta primjedba o Kraljevićevu kistu proteže se i na druge njegove slike. U želji da slika što brže, u tom zamjenjivanju studije bilješkom, on je u Parizu izmijenio svoje boje. Istina, i dalje slika uljem, ali pastel je, kako dokumentira slika u pariškoj kavani, postao nekako srodni onoj nervozi stvaranja koja je njime ovladala. Pastelom slika, bolje reći crta život Pariza od kazališta do kavana. I njegovi su pasteli naoko slični radovima velikog majstora iz Moulin Rouge-a, slavnoga Toulouse-Lautreca. No, treba naglasiti da je Kraljević u tome potpuno originalan, jer je slične tipove sa sličnim grafizmom crtao već kao gimnazijalac. U Parizu ih je tek usavršio. Pored pastela, akvarel je druga tehnika koja je osobito godila Kraljevićevim nervima ustreptalima od Pariza. Koje li razlike između mira kojim je njegov kist ranije u Požegi akvarelom naslikao pastuha i nemira kojim je naslikao akvarelnu bilješku zvanu u kavani? Težnja da slika još brže, još temperamentnije, ponijela ga je te je od ulja sve češće prelazio na pastel i akvarel, prišavši i drugim tehnikama sposobnima da zabilježe naglu reakciju njegova senzibiliteta. Bakropisu, crvenoj smeđoj kredi, peru,
olovci. U grafičkom kabinetu u Zagrebu mogu se vidjeti čitave mape Kraljevićevih crteža. Svi uglavnom prikazuju akt. Njegujući tu vrlo osjetljivu vrstu slikarstva, razvio se u jednoga od najvećih crtača ljudskoga tijela u našem slikarstvu 19. i 20. stoljeća. Akt pred zastorom, Kraljevićev majstorski crtani akt, nije zapravo ništa drugo nego sjajan crtež obogaćen vrlo rafiniranom skalom tonova uljene boje. Paris mijenja Kraljevićevu paletu, što se vidi na njegovoj slici Plave čarape. Svojim motivom ta slika odaje da je žena postala glavni Kraljevićev pariški motiv. A slikarski ona pokazuje kako su jako crvenilo i snažna crnina, prije vezani uz prikaz životinja, sad u Parizu prepustili mjesto ružičastoj ljubičastoj boji vezanima uz prikaz žene. Jednom riječju, spontana studija prepustila je mjesto sjajnoj, ali katkad i olakoj improvizaciji. Koliko je Kraljević sav u crtežu, koliko mu je taj crtež osnova slike, očituje njegov veliki akt Olimpija. Ležernost koja je karakterizirala njegove požeške slike prepustila je u Parizu mjesto pozi, pa i otvorenoj namještenosti. Teški ton koji je u Požegi kondenzirao najdublje Kraljevićeve analize sad je zamijenjen dekorativnošću, koja često graniči s pogubnom lakoćom. Jednom riječju, u brzini, u zaletu stvaranja, Kraljević se našao u opasnosti da izgubi ono što čini osnovu njegove umjetničke ličnosti, duboku saživjelost s onim što slika. U opusu gotovo svakoga slikara postoji neka slika u kojoj kao da je usredotočena problematika jednog razdoblja njegova stvaranja. Takva Kraljevićeva slika, Bon Vivant, gdje se sastalo sve ono što i po motivu i po izrazu čini osnovnu karakteristiku Kraljevićeva pariškog slikanja. Gledajući Bon Vivantovo oko pod monoklom i usta namještena u osmijeh, vidimo da su to kontrasti oku Kraljevićeve tete Lujke, koja nas promatra otvoreno i ustima ozbiljne Kraljevićeve majke, dakle slikama koje je Kraljević naslikao u Požegi. Isto je tako crvenilo koje se u žurbi na ovoj slici sudarilo s crnilom, kontrast onom dubokom slikarskom miru kad su sivila blago tonula jedna u druga, kao što je to na slici Djevojčica s lutkom. Iako sav u ovakvoj žurbi, Kraljević je u Parizu postigao veliki uspjeh. Svojim crtežima postao je suradnik časopisa Pan Jorge, koji je objavljivao radove najistaknutijih književnika i slikara onog doba. O tom svjedoči Kraljevićevo pismo iz Pariza od 7.6.1912. godine upućeno teti Lujki u Požegu. Jedan ovdješnji list, skroz naskroz artističke tendencije, u kom se objavljuju samo stvari najboljih francuskih literata i umjetnika i koji, uslijed toga svojom kvalitetom i izvedbom, mogao bih reći, prednjači među sličnim listovima, reproducirat će moje crteže. I to prve tri radnje u broju koji će izaći 1. srpnja. Ako uzmete u obzir silnu konkurenciju i onu masu slikara i već dobrih umjetnika, a koji svaki sve upotrebljava da ga svijet opazi, da ga upozna, mislim da ćete i taj uspjeh primiti za ugodnu vijest. Tim više što sam to polučio među posve stranim ljudima koji me moradoše priznati i prem nemagoše nimena mog dobro da izgovara. Godine 1912. posjetila su Pariz dva mlada zagrebačka slikara, Ivan Benković i Mihovil Krušli. Tu su se našli s Kraljevićem koji ih je portretirao. Portret slikara Ivana Benkovića, na kojem se naročito ističe ležerna gesta ruke, odaje Kraljevića kao neobično nadarenog mladog slikara koji u jovijalnosti improviziranja u Parizu istodobno stvara i ljepotu i opasnost lakoga dekorativizma. Neka, moglo bi se reći, stara slavonska strast neobuzdanih, razmetljivih slikarovih požeških predaka kao da je na mahove ovladala nekim Kraljevićevim uljima, pastelima, akvarelima, a naročito crtežima kod kojih je ilustratorsko pero često držao kao matoš svoje feljtonsko pero. Blistav u duhovitosti, ali često žrtvujući mnogo onoga što se zove umjetnički duh. Portret slikara Mihovila Krušlina primjer je takve Kraljevićeve slikarske duhovitosti pikturalnoga feljtonizma.
Većina likovnih pisaca koji su se bavili problemom Kraljevićeva razvitka vidjela je to njegove dekorativne pariške raskoši, glavninu njegove umjetničke ličnosti. Ali Kraljević je bio svoj najbolji kritičar. Jednog dana je rekao u Parizu svom prijatelju Ljubi Babiću: "Da, mi moramo ostati tamo, mi se moramo tamo boriti, jer smo tamo vezani, jer je ono naša kuća i konačno naš rad ima samo ondje smisla. Dužnost je nas mladih poći u Hrvatsku i u svom vlastitom domu mučiti se i raditi. Evo, ja polazim u Hrvatsku, u Zagreb, izlažem. Ja sve znam kako je tamo i što me čeka, ali ja idem." Slikajući na odlasku Park de Luxembourg, kao da se sjetio vrta svoje tete, onog dubokog mira i sabranosti stvaranja u Požegi. Jedan od prvih Kraljevićevih radova, kad se 1912. godine iz Pariza vratio u domovinu, jest njegova majka, koja ide među najljepše crteže cjelokupnog hrvatskog modernog slikarstva. Gotovo od svih crteža koje je stvorio u Parizu, ovaj se razlikuje time što je učinjen najdubljim poniranjem u psihu svog modela. Oni pariški crteži kao da su u brzanju svog grafizma uhvatili ljepotu vanjštine, a u ovom kao da je zaustavljena sama duša. Improvizator umjetnik prepustio je mjestu čovjeku duboka osjećanja. Jednoga dana Kraljević je ostao iznenađen, kažu davni svjedoci jednog prizora. Vidio je u Požegi svoga strica Lacu, čovjeka u kog se utjelovila sva ljepota težine života i prirode. Začudio se toliko da je odlučio da ga portretira. U portretu strica Lace, Kraljević je zapravo motivom vršio kontrastiranje svom pariškom bon vivantu, koji u sebi krije svu pogubnu parišku lakoću, šarm improvizacije. Slikanjem je pak vršio kontrastiranje onom svom pariškom načinu rada, stvarati pokretom blistava oka, pokretom još blistavije ruke. Svaka crta, svaka boja koju je stavio na ovaj portret, očituje kako je pazio da improvizacija svojim srljanjem ne uništi ono što je poslije boravka u Parizu shvatio kao najdragocjenije, a izraziti sazrelom bojom. Portret strica Lace, trijumf je Kraljevića slikara koji je u gotovo nadčovječanskoj borbi uspio da u sebi slada improvizatora i da riječ dade najvedrijem dijelu svoje ličnosti, dubokom, autentičnom umjetniku. Rijetko je život kojega modernoga hrvatskog slikara toliko nalikovao na dramu kao Kraljevićev. U samih 6 godina slikanja on je ostvario veliko djelo u kojem se otkriva i kao crtač, grafičar, i kao slikar, i čak kao kipar. Tuberkuloza, koja ga je načela u mladosti, u Parizu ga je potpuno slomila. Prije smrti želio je da još naslika takav autoportret koji će generacijama pokazati u motivu kako je izgledalo njegovo lice izmučeno bolešću i sagorjelo radom, a u izrazu kolikom su strašću sa izravnim fiksiranjem života slikali jedno mlado oko i jedna mlada slikarska ruka. Skica za autoportret odaje sav zamah kojim je Kraljević slikao svoj autoportret. On, koji je već u prvim svojim redovima pokazao smisao za širinu i u portretu i nadasve u mrtvoj prirodi pa i u pejzažu, ovako široko nikad nije zahvatio ni u jednu sliku. Autoportret s lulom, nastao 1912. u Parizu, jedna od desetaka najvrednijih slika cjelokupnog hrvatskog modernog slikarstva, svjedoči do koje se vrhunske točke razvila Kraljevićeva slikarska snaga. Zamah i mir, širina i kondenzacija, jednako u boji kao i u obliku, našli su se u tako sretnoj ravnoteži da se čini te je sudbina htjela da tu sliku umjetnik naslika tek nekoliko mjeseci prije svoje smrti. Kraljević je umro 16. travnja 1913. Utjecaj upravo tog portreta na čitav niz umjetnika generacije koja je dolazila bio je golem i presudan. Opusom Miroslava Kraljevića, hrvatsko je moderno slikarstvo obogaćeno slikarskim pandanom Matoševu spisu Naši ljudi i krajevi, a hrvatska slikarska publika dobila je savršen primjer napora uz kakav se razvijao jedan duhovitošću upravo raskošan talent, koji je bio svjestan da je pravo slikarstvo u svojoj biti ljepota slikarskoga duha. Miroslav Kraljević rodio se 14. prosinca 1885. godine u Gospiću.
Njegov otac, Tomo Plemeniti Kraljević, bio je kotarski sudac i upravitelj državnog tužilaštva u Gospiću, a djed, Miroslav Kraljević, napisao je roman Požeški đak i uređivao časopis Slavonac. Stričevi su mu bili Toša i Dušan, a treći Laca, kraljevski županijski šumarski nadzornik, autor je knjige Fra Luka i Brišimović. Majka, Jelka Vukelić, potjecala iz poznate ličke obitelji Vukelića. Tomo Plemeniti Kraljević i Julka Vukelić vjenčali su se 1883. godine, a iz tog braka Miroslav se rodio kao drugo dijete. Prije njega rođena je sestra Mica, a poslije njega brat Karlo. Osnovnu školu Kraljević je završio u Gospiću, prvi, drugi i treći razred gimnazije polazio u Zagrebu, četvrti u Požegi, peti i šesti u Zagrebu, a sedmi i osmi u Gospiću. Kao gimnazijalac crtao je 1902. i 1903. godine olovkom svoje školske prijateljice, a akvarelom pejzaže i cvijeće. Školske praznike provodio je uglavnom kod tete Lujke i stričeva u Požegi, Pleternici, Dragi i Velikoj. U jesen 1904. odlazi u Beč na studij prava i pohađa slikarski tečaj Georga Fischhoffa. Stanuje kod svoje rođakinje Đulijete, koja ga uvodi u otmjeno bečko društvo. Piše dnevnik i pjesme Kao što je tražih dugo bijelu, oj boginjo put. Nakon dvije godine odlučuje napustiti studij prava u Beču i posvetiti se slikarstvu. Ali njegov otac, koji je 1905. godine postao veliki župan velike županije Modruško-Riječke u Ogulinu, ima u vezi sa sinom drugačiji plan, pa piše svom bratu Laci 10. rujna 1906. pismo iz Ogulina u Požegu. Dragi moj Baja Laco, hvala ti toplo na tvojoj bratskoj ljubavi kojom si mi došao sa prijedlogom glede budućnosti moga Frice. Ja bih s mjesta pristao na isti, jer sam znadem da iz Fricine juristerije neće ništa biti. No bojim se da ni tvoj plan ne bi uspio, jer Frico ne ima nego maturu i frekventirane dvije godine JUS-a bez ispita, a i štedione traže danas, pa im se i nuđe mladići sa svršenim JUS-om ili barem s trgovačkom školom. Zato te lijepo molim, opitaj se prvo pouzdano da li bi ga sa njegovim naucima primiti htjeli, pa kad se u tom pravcu osiguraš, mogli bi pokušati da mjesto za njim molimo. Iz istog se pisma vidi da ipak nije prema očevu planu postao činovnik, nego da se posvetio slikarstvu. Uostalom, ja sam Frici obećao da ću ga ove godine pustiti da ide u Monakov studirati slikarstvo, pa se bojim da bi se jednakim neraspoloženjem pošao sada u štedionu kao što je pošao u JUS, jer si je tu maljariju utukao u glavu. U kasnu jesen 1906. godine dolazi Kraljević u Minhen gdje pohađa privatni slikarski tečaj profesora Hajmana i sprema se za prijemni ispit na Minhenskoj akademiji. U prosincu iste godine u Požegi je nacrtao mali autoportret. Vrlo je malen broj do danas sačuvanih Kraljevićevih crteža i slika koji su nastali u ovom periodu. Godine 1907. upisuje se 4. svibnja pod brojem 3317 na Minhensku akademiju likovnih umjetnosti gdje s Josipom Račićem i Vladimirom Becićem u Habermanovoj školi sačinjava Hrvatsku školu. Kraljević boravi u Minhenu, a za vrijeme školskih praznika ljetuje u Požegi koji se 1910. i vraća po završetku studija. Cijelu 1910. godinu boravi u Požegi, slikajući portrete, životinje, pejzaže i mrtve prirode. Modelira u glini obiteljske portrete i male žanr figure. Radi u svom ateljeu u roditeljskom stanu na glavnom Požeškom trgu. Naredne 1911. godine u Požegi dalje slika portrete i pejzaže te modelira plakete požeških književnika Babukića, Jurkovića i Tomića. U travnju boravi u Kraljevici, odakle polazi na izlete morem. Preko očekivanja nađoh svijet u Abaciji lijep i raskošan. Kako piše u pismu svoje teti Lujke iz Kraljevice u Požegu 21. travnja 1911. Nakon očeve smrti on u jesen 1911. napušta Požegu i putuje u Pariz. Stanuje u Second La Rue Vavin, l'Hôtel de Blois. Još uvijek ne mogu da odlučim da vam se opširnijim listom javim. Kupim podatke pa ću jednog lijepog dana da sjednem i napišem vam leteru o svemu i svačem. To ne mogu sad još učiniti jer mi zaista malo teško pada ovaj neuredni život. Mislim, neuredni jer nije u tako točnim granicama kako bi jašao u Požegi. Piše Kraljević u dopisnici svoje teti Lujke iz Pariza
u Požegu 8. studenog 1911. Stric u Laci piše 13. prosinca 11. godine, također iz Pariza u Požegu, u školi radi marljivo, svako dopodne 4 sata. Školarina je 30 franaka na mjesec. Svršio sam već dva akta, jedan ženski i jedan muški i prilično sam zadovoljan. Poslije podne ili ništa ili što god kod kuće čačkam, a navečer od 5 do 7 skoro redovno idem u školu na crtanje akta pri električnoj lampi. Do jeseni 1912. godine Kraljević boravi u Parizu slikajući naruč za časopis Panjerž. Vrativši se u Zagreb, priređuje u salonu Ulrich od 11. studenog do 3. prosinca svoju prvu i za života jedinu samostalnu izložbu. Iste godine u Požegi u malom ateljeu u Arslanovcima naslikao portret strica Lace. Početkom 1913. proboravivši neko vrijeme bolestan od tuberkuloze u sanatoriju na Brestovcu, vraća se u Zagreb. Prije no što počnem te nedelikatne pripovijesti o sanatoriju i tako dalje, moram se malo da razbrvljam o koje čemu drugomu. Jer ne samo da sam sretan zaboravim li koji čas na njega, nego mi dobro čini zaboravim li na samoga sebe. Koliko god se svladavao, ipak sam na vječnom krikfusu sa samim sobom, poput svih bolesnika koji napola zdravi, a skoro i poslu sposobni moraju ležati. Piše Kraljević, teti Lujki, a u drugom pismu nastavlja. Velike sreće baš nisam nikad bio. Ovaj život pun paradoksa koji bi bili sami bez bolesti dostatni da čovjeku ojade dane. Kraljević umire u Zagrebu 16. travnja 1913. godine, točno u ponoć. Sahranjen je u obiteljsku grobnicu na groblju Svetog Ilije u Požegi 19. travnja u 5 sati poslije podne. Projekciju s tekstom Matka Pejča o Miroslavu Kraljeviću realizirali su Gradski muzej Požega u suradnji sa Soundset Požegom, odgovorna osoba Mirjana Šperanda, priprema Boris Knez i Mladen Topić, urednica Lidija Ivančević-Paniček, čitali Eva Grgić, Maja Smoljanović i Matija Prša.